Dobar dan, ja sam Norma Trkovnik i provest ću vas kroz današnju emisiju Studentski grad. Za vas smo pripremili novosti s hrvatskih sveučilišta koje će doprinijeti raznolikosti studentskog života i razvoju novih iskustava. Bjelovarski studenti ostaju bez prehrane. Riječki medicinari vrše praksu u Karlovcu. Na KIF-u smo saznali kako će izgledati sport budućnosti te kako unaprijediti sportske rezultate. Nepostojanje standarda prehrane može ugroziti funkcioniranje visokog obrazovanja u Bjelovaru. Naime, bjelovarski studenti imaju osiguranu prehranu samo do ove subote, kada tvrtka koja pruža subvencioniranu studentsku prehranu prestaje s pružanjem usluge studentske menze. Rješenje tog problema za sada se ne nazire. Hoće li 268 studenata Bjelovarske visoke tehničke škole od 29. veljače ostati bez prehrane, znaće se vrlo skoro. Naime, nakon što je tvrtka koja s Ministarstvom znanosti i obrazovanja ima ugovor o pružanju usluge subvencionirane studentske prehrane, Visokoj tehničkoj školi uputila dopis o prestanku pružanja te usluge s 29. veljače, stvorio se velik problem. Kako prehraniti studente? S obzirom da oni imaju ugovor s Ministarstvom znanosti, mi smo treća strana i nismo potpisnici ugovora, bili smo obaviješteni o otkazu ugovora između centrala i Ministarstva znanosti, dobili smo na uvid dopis. Dakle, momentalno smo zvali ministarstvo, tražili odobrenje za raspisivanje natječaja i natječaj za novog potencijalnog dobavljača u tijeku. Rješenje se mora brzo pronaći, raspisan je i natječaj, jer 268 studenata mora imati i osiguranu prehranu. Od kojih 164 ima pravo na dva obloka, što znači da im je prebivalište izvan sjedišta županije. To je za učilište i za visoko obrazovanje grada Bjelovara veliki problem. Međutim, poslali smo natječaj, upit, kontaktirali mailom, telefonom i osobno 11 potencijalnih dobavljača. U ovom trenutku još je u tijeku natječaj, pa vas pozivam, ukoliko imate informacije još o nekom dobavljaču, bit će nam drago da ih uputite na javni poziv. Prema riječima prodekanice Badrov, nepostojanje studentske prehrane može ugroziti funkcioniranje visokog obrazovanja u Bjelovaru. Ja moram priznati da smo tijekom raspisivanja natječaja kontaktirali unatoč protivljenju gradonačelnika i dva poduzeća ugostiteljska s kojima on ima obiteljsku poveznicu, jer nam gori. Ja imam osoban problem, dakle oni gledaju u krugu od 200-300 metara od fakulteta, tu su dvije osobe iz moje bliske obitelji, ja sam im rekao, gle, ljudi, da daju najjeftinije, neko će već iz nekih drugih stranaka reći da je to gradonačelnik sad iskoristio sebe i svoju poziciju, dakle, otvoreno sam im rekao, ni slučajno ne dolazi u obzir i puniti sam naredio, nemoj slučajno ti nude suhim zlatom, nema šanse, makar se niko ne javio, iskreno da, razmišljamo o sebi, jer uvijek će biti onih političara, demagoga i populista koji će to htjeti iskoristiti. I Visoka tehnička škola i grad Bjelovar, pa i studenti, nadaju se kako će se vrlo brzo pronaći rješenje ovog problema. Jedno od najlakših rješenja bilo bi napraviti menzu u studentskom domu kada bi on postojao. Dogovorom grada i županije, obzirom da je vlasnik Republika Hrvatska toga doma, grad Bjelovar je zatražio od Ministarstva upravljanja državnom imovinom da prijeđe dom u vlasništvo grada Bjelovara sa namjenom za studentski dom, znači za smještaj i prehranu studenata u budućnosti. Ta dozvola, odnosno prijenos u vlasništvo grada Bjelovara je u tijeku, ona još nije dobivena i mi se nadamo do kraja polovice ove godine da bi to moglo biti tako. Kako će se situacija i s prehranom i sa smještajem riješiti, znaćemo, čini se, vrlo brzo. A sada pogledajmo vijesti iz znanosti i obrazovanja. Sa širenjem opasnosti od koronavirusa i prvim potvrđenim slučajevima zaraze u Republici Hrvatskoj, nastupile su mjere opreza i na polju Zagrebačkog visokog obrazovanja. Naime, Studentski centar u Zagrebu savjetovao se sa epidemiološkim službama u gradu Zagrebu, te su ustanovili nove mjere koje će se odnositi na strane i domaće studente.
tako da će svi hrvatski studenti koji zatraže smještaj u zagrebačkim studentskim domovima morati liječnički pregled za studentski dom obaviti kod svog obiteljskog liječnika, a inozemni studenti morat će dati na uvid potvrdu o preboljelim ili aktualnim bolestima s naglaskom na kronične i zarazne bolesti. Studentski centar traži da potvrda sadrži i cjepni status. O obrascu su svi studenti, domaći ili strani, obaviješteni na vrijeme. U mjeri opreza otkazane su i manifestacije dobrodošlice stranim studentima. Mnogi fakulteti također su izdali upute za preveniranje zaraze i širenje virusa. A svima je zajedničko da studentima i nastavnicima preporučuju izbjegavanje velikih masa u zatvorenim prostorima. Upozoravaju na održavanje higijene, naročito pranje ruku dezinfekcijskim sapunom, te korištenje dezinfekcijskih sredstava za ruke i zajedničke površine. Podsjećamo da se virus primarno širi kapljičnim putem, dakle gutanjem zaražene sline, a ne zrakom, ili ako zaražena slina uđe u vaš organizam preko očne ili nosne sluznice. A ministar zdravstva Vili Beroš poručuje da nema razloga za paniku. Premda umjetnička zanimanja ne pripadaju popisu deficitarnih zanimanja, interes za njih uvijek je velik, te broj studenata na umjetničkim i glazbenim akademijama u porastu. Tako nešto vidljivo je na akademijama u Zagrebu i Osijeku, no to ne znači da je situacija na svim razinama naših akademija bajna. Naime, s Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku i Akademije dramske umjetnosti u Zagrebu pristižu glasni krikovi nezadovoljstva radom Ministarstva znanosti i obrazovanja te ministrice Blaženke Divjak. Akademije ne isključuju mogućnost štrajka i obustave nastave zbog problema neisplata plaća vanjskim suradnicima. Dekanica Akademije dramskih umjetnosti u Zagrebu, Franka Perković-Gamulin, požalila se na Ministarstvo znanosti i obrazovanja koje se uporno oglušuje na isplatu tih dugovanja vanjskim suradnicima prema prošlogodišnjem obračunu koji se odnosi na sve umjetničke akademije. A kada na taj problem nadodamo i upitnu izdrživost i neupitno prokišnjavanje zgrade Muzičke akademije u Zagrebu, postavlja se pitanje koliko je Ministarstvu znanosti i obrazovanja, kao i ministrici Blaženki Divjak, doista stalo do održavanja naših akademija na životu, a s njima i kvalitete hrvatske umjetnosti i kulture. Slijedi kratki pregled otvorenih natječaja za studentske poslove, stipendije te popis kulturnih događanja Studentskog centra u Zagrebu. Svoju redovitu praksu, nastavu na terenu, studenti završne godine Medicinskog fakulteta u Rijeci obavljaju i u Karlovačkoj općoj bolnici. Po završetku studija, pojedini od njih zapošljavaju se u ovoj bolnici, gdje im je omogućena i specijalizacija. Karlovačka opća bolnica i službeno je postala nastavna baza Riječkog medicinskog fakulteta. Potvrđeno je to i posjetom dekana tog fakulteta, doktora Tomislava Rukavine, bolnici u Karlovcu, gdje je trenutno na praksi skupina riječkih studenata medicine, a suradnja na tom planu počela je prije 2 godine. Ovo je zapravo nakon 2 godine mi zapravo što smo dobili dopusnicu Ministarstva zdravstva, ovo je jedna formalna prilika da eto tako na poziv gospodina ravnatelja da eto obilježimo to ovom malom skromnom svečanošću. Ja se nadam uspostavu još boljih, još čvršćih i intenzivnijih odnosa između Medicinskog fakulteta u Rijeci i opće bolnice Karlovac i naravno ne samo opće bolnice Karlovac nego i grada Karlovca i cijele Karlovačke županije. Na Medicinskom fakultetu u Rijeci studenti su iz svih krajeva Hrvatske. Organizirana je i nastava na engleskom koju pohađaju studenti iz više europskih država, Kine te drugih zemalja.
Trenutno na fakultetu imamo negdje oko 1250 redovitih studenata na preddiplomskim i diplomskim razinama. I imamo još sigurno negdje oko 500-600 studenata, to je naravno ovisno o godini, koji studiraju na preko 25 poslijediplomskih specijalističkih studija i na jednoj doktorskoj školi koju smo prošle godine ustrojili na našem fakultetu, na kojoj se obrazuju, dakle, budući znanstvenici i budući nastavnici koji se mogu obrazovati iz domene biomedicine i zdravstva. Opća bolnica Karlovac funkcijski je integrirana s Ogulinskom, pa i u tu bolnicu na nastavu na terenu praksu dolaze studenti završne godine Riječkog studija medicine. Dvoje studenata provodi dio svojih kliničkih vježbi u Općoj bolnici Ogulin. Ostatak grupe od 10 do 13, kako je koja grupa, bude smješteno u Karlovcu. Prvi put su bili smješteni u hostelu Bedem, a sada su u jednom drugom hostelu. Dio studenata, polovica grupe, kako je vezana uz rad od 12 sati, rad u ambulantama, onda tu noć ovoga provedu kod nas, ne bili osjetili jedan dašak bolnice. Kada završe studij na Riječkom fakultetu, doktori medicine, odnosno liječnici, veliki su potencijal hrvatskog zdravstva, ali i kadrovska su baza Karlovačke bolnice. 1/5 studijske godine se nama vratila na osposobljavanje uz rad, ovoga znači na dio staža, a otprilike toliko je konkuriralo na natječaj za specijalizaciju u Općoj bolnici Karlovac, a dio njih možete vidjeti iza vas. To što je Karlovačka opća bolnica i nastavna baza Medicinskog fakulteta Rijeka ujedno znači da ispunjava visoke kriterije opremljenosti, kadrovske ekipiranosti vrhunskim stručnjacima i uspješnog obavljanja bolničke djelatnosti. Koja je formula za svjetski sportski uspjeh? Kako će izgledati nogomet 2030. godine? Na ta i brojna druga pitanja potražili su zajedno odgovor uspješni treneri, sportaši i znanstvenici u velikoj sportskoj dvorani Zagrebačkog kineziološkog fakulteta. Inspiracije, motivacije i želje za razmjenom znanja naravno nije nedostajalo. Na Kineziološkom fakultetu u Zagrebu tražilo se mjesto više povodom 18. međunarodne konferencije pod nazivom Kondicijska priprema sportaša. Organizirali su ju Udruga kondicijskih trenera Hrvatske i Kineziološki fakultet Sveučilišta u Zagrebu u suradnji s Europskom udrugom tjelesne kondicije. Želimo svake godine zadržati isti kvalitetni rang. I očito u tome uspijevamo, o tome najbolje govori interes gledatelja, slušatelja, polaznika, sudionika. I evo i ovaj puta imate priliku svjedočiti punoj dvorani. Nisu samo studenti bili posjetitelji konferencije. Kondicijski treneri, sportski djelatnici, liječnici i fizioterapeuti došli su željni čuti postoji li formula za uspjeh. Uspjeli smo okupiti sve naše najbolje trenere, izbornike svih selekcija, među njima i bivše vrhunske igrače. Evo, upravo je Nenad Bjelica završio sa svojim sjajnim predavanjem, motivacijskim predavanjem za sve nas. Poslao nam sjajne poruke. Upravo je predavanje Dinamovog trenera Nenada Bjelice bilo jedno od najiščekivanijih. Ja se nadam da sam opravdao njihova očekivanja sa svojim dolaskom i sa svojom prezentacijom. Ja govorim iz svojih iskustava, to su neki alati kojima se mi služimo, međutim sa tim osobnim iskustvima sam im pokušao približiti temu na neki način. Mislim da su mogli shvatiti na koji način ja vodim ekipu i šta je meni bitno i možda će njima nešto poslužiti u njihovom radu u budućnosti od ovoga što sam ja izgovorio. Naravno da ovo sve što sam ja rekao ne mora biti istina, to je način na koji ja radim, a svako od nas ima neku formulu po kojoj želi i je uspješan. Uspješnosti ne manjka hrvatskom nogometnom izborniku Zlatku Daliću, koji se ovom prilikom prisjetio svojih studentskih dana. Meni je bila čast doći ovdje, pogotovo sam ja bio učenik ovoga fakulteta i tu sam završio svoju trenersku školu i tu sam ponio neke prve svoje korake u trenerskom poslu. Predavanja su obuhvatila širok spektar tema iz kondicijskog treninga. Govorilo se i o prevenciji ozljeda u sportu, treningu djece i mladih, suvremenoj trenažnoj opremi, ali i o tome kako će nogomet izgledati u budućnosti. Nogomet je danas puno brži i za 10-15 godina će biti još brži. Igrat će se malo, ja vjerujem, drugačije. I međutim, tu se ide ciljeno na sitnice, na detalje i onda se treba uključiti i
još te dodatne treneri, kondicijski treneri, mentalni treneri, psihologi, doktori i tako. Pa to će biti još sve detaljnije i detaljnije. I to će na kraju biti razlika, ja vjerujem. Publika je zadovoljna onim što je čula od predavača. Na konferenciji su sudjelovali i bivši nogometaši Ognjen Vukojević i Tomislav Rukavina, ali i brojni drugi hrvatski i svjetski sportaši, stručnjaci i znanstvenici. Svaki trener koji je došao tu i daje doprinos nama i da od svakog uzmemo po 1-2%, mi ćemo ukupno biti bolji treneri i bolji kineziolozi. I mislim da je super što su doveli ovoliki broj stručnjaka, i Dalić i Bjelica, koji su imaju veće rezultate velike za sebe, i od svakog, znači, možemo naučiti, bez obzira da li oni pričali o nogometu, o životu, od bilo čemu, iskustvo. Dakle, mislim da ćemo svi dobiti dosta znanja od njih. Hrvatska je zemlja poznata po sportskim uspjesima. Težak i naporan rad, ali i razmjena znanja i približavanje sporta znanosti, načini su da ostane konkurentna na svjetskoj razini. U nastavku donosimo prilog novinara televizije Student. YouTube, naravno, i svi visimo na YouTube-u, i onda sam ja naletila na te korejski pop. Za razliku od mojih prijateljica koji su sa mnom u to vrijeme slušale taj K-pop, ja sam produbila tu ljubav s time da sam naučila jezik. Onda sam prvo krenula učiti abecedu preko interneta, i kad sam naučila abecedu, onda sam u vrlo kratkom vremenu počela shvaćati, aha, okej, to je ta riječ. Našla sam si spiku, pa sam našla, ne znam, Korejce koji ovdje žive, koji su bili na razmjeni ili koji su tu putovali, pa bi ono im ponudila da ih pripovedem po gradu, ali da s njima mogu pričati onda korejski. Koliko si puta bila u Koreji? Za sad brojim 2 puta, biće toga još, barem puta 10, toliko, minimalno. Radila sam dobrih, ja mislim, 3 godine za to. Čuvala novce sa strane, jer je Koreja inače skupa. Prošle godine dobila i priliku da vodim Hrvatski olimpijski odbor kao voditelj putovanja u Koreju na olimpijske igre. Znači, student sam biologije, trenutno radim kao menadžer gyma, a kao hobi vodim Korea Croatia Events, studentsku udrugu sa ciljem promocije korejske kulture kroz razno razne evente. Inače, zauzmemo svoju stratešku poziciju, ja to tako zovem, tim se posloži i ja se sjednem, uglavnom inače uvijek kasnim, ali to ne znate. I tako, i onda krenemo. To je jedan pokret koji se već počeo muvati na svim dijelovima svijeta, pa je tako došao i do nas. To je nešto što privlači, ja mislim, uglavnom mlade ljude koji su puni želje za istraživanjem nečeg novog, i dolaze onda naravno u susreti sa tom azijskom kulturom, posebice sa Korejom, jer Koreja jako ulaže u promociju svoje same kulture i općenito i turizma i same države putem K-popa, odnosno korejskog popa. Pa danas smo pripremali jedan jako važan event, to je event koji se događa jednom svake godine, sponzorira ga korejska ambasada, a radi se o K-pop plesnom i pjevnom natjecanju, koje se objavljuje, znači, svake godine na KBS-u, to je jedna od korejskih televizija. Mi sad idemo plesati malo, odnosno pripremati svoju točku za natjecanje o kojem smo pričali, koje je u subotu. Jedan posto smo spremne, trema je tu naravno, ali ne, trema je tu malo, ali mislim da smo spremne i da ja se stvarno nadam najboljem rezultatu, tako da... Stvar oko toga je, oko K-popa, znači te popularne korejske muzike, je da u tim nekim dijelovima gdje je jezik razdvajao muzici, tu se pojavio taj ples po kojem je K-pop i poznat, jer je jako lako se zapamti, često se vidi, stvarno je catchy, je. I puno ljudi ga, čak i ako ne zna pjevati pjesmu, zna plesati ples. Ples.
isprobati zapravo finalno pred samo natjecanje u dvorani vježbati u kostimima. Znači danas sam od 7 ujutro i dosta smo slali te stvari na print i evo, znači još nisu stigle. Kolegica kasni ono 3 sata. Znači, dogovaranje prostora, dogovaranje žirija, dogovaranje stolica ovih koje vidite, slaganje rasporeda volontera, sve to sam biti odradila, posložila, a tim je naravno odradio svoj dio, tako da generalno gledano to će biti super. I evo neko me zove, zao mi je. Halo! Ovo zapravo natjecanje, ovo je kao hrvatsko, ali ko prođe dalje ide na online natjecanje i onda ko pobjedi u tom online natjecanju, to je iz svih država, on ide u Koreju. Tashire tiru toro pochi anyang anyang kachi i roborin i okso ke cha cha ga dore chingwa kachi no goshi pochi para nun do sun no tun do sane nu wo hantari hana para bon go but scared. Što se, da iako ovo prvo natjecanje ovog sastavu, ove cure su spremne na sve. Na pjesmu Groomer iz emisije Progresor Game nastupat će New Dawn. Dragi gledatelji, to je bilo sve u ovotjednom izdanju emisije Studentski grad. Za više informacija pratite nas na YouTube kanalu Mreže TV ili nam pišite na studentskigrad@mreza.tv. Vidimo se za tjedan dana i srdačan pozdrav!